24. april. Oslobađajuća snaga oprosta. Oprošteni su ti grijesi. Luka 7:48. Žena je plačući prišla Isusu dok je bio u kući jednog farizeja i suzama mu oprala noge. Nema sumnje da je osjećala veliki stid dok je Šimunov pogled svim prisutnim govorio da je ona grešnica i da Isus nije trebao da joj dopusti da ga dotakne. Ona zaista jeste bila grešnica i trebalo je da propadne od stida, ali ne za stalno. Isus joj reče: oprošteni su ti grijesi. Luka 7:48. A kada su gosti počeli mrmljati zbog ovoga, ojačao joj je vjeru riječima: tvoja te vjera spasila, hajde u miru. Luka 7:50. Kako joj je Isus pomogao da se izbori protiv paralizirajućeg dejstva srama? Dao joj je obećanje: oprošteni su ti grijesi, tvoja te vjera spasila, mir je tvoja budućnost. Proglasio je da će prethodni oprost donijeti mir u budućnosti. U njenom slučaju se radilo o vjeri u Božju buduću blagodat, utemeljenu na autoritetu Isusovog čina oprosta i riječi koja daje slobodu. Na takav način se svako od nas mora izboriti protiv dejstva opravdanog osjećaja stida. Ne neopravdanog, već stvarno onog kojeg trebamo imati i osjećati, ali onog koji prijeti da potraje dugo i time nas paralizuje. Moramo se izboriti protiv nevjere paralizirajućeg stida time što ćemo se čvrsto uhvatiti za obećanja buduće blagodati i mira koje donosi oprost naših sramotnih dijela. Ali u tebe je praštanje da bi te se bojali. Psalam 134. Tražite Jahvu dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodu, koji će mu se smilovati, k Bogu našem, jer je velikodušan u praštanju. Izaija 55:6-7. Ako priznajemo svoje grijehe, vjeran je On i pravedan, oprostit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravednosti. 1. Ivanova 1:9. Za njega svjedoče svi proroci da po imenu njegovu prima oproštenje grijeha svaki koji u nj vjeruje. Djela apostolska 10:43. Svima nam je potreban oprost i bit će nam potreban i sutra. Isus je umro kako bi ga obezbijedio za svaki dan. Bilo da nam je potreban danas ili sutra, stvarnost je sljedeća. Božji oprost nam daje slobodu za dalje. Oslobađa nas od paralizirajućeg stida. Oprost je pun buduće blagodati. Kad živimo po vjeri u buduću blagodat, koja je utemeljena na Božjem oprostu, oslobođeni smo od dugotrajnih paralizirajućih dejstava, pa čak i onog stida kojeg osjećamo zasluženo. To je ono što znači oprost.